U srcu Afrike leži selo u kojem su gotovo svi bijelci, govore afrikanerski i žive po pravilima koja se ne pojavljuju ni u jednoj turističkoj brošuri. To nije filmski set ili greška na karti, to je Oranija, stvarno mjesto koje razbija, uznemirava i dovodi u pitanje sve što gledatelj misli da zna o Južnoj Africi i o Africi općenito. Dok globalna mašta povezuje ovaj kontinent s etničkom raznolikošću, miješanjem kultura i otvorenim ranama prošlosti, Oranija se kreće u suprotnom smjeru. Zatvorena zajednica, organizirana oko specifičnog identiteta, vlastitog gospodarstva i jasnog osjećaja pripadnosti. Ovdje se svakodnevni život ne vrti oko turizma ili vanjskog odobravanja, već oko discipline, obitelji, rada i očuvanja kulture. Ovaj video ne želi provocirati bukom, već pokazati ono što gotovo nitko ne objašnjava bez karikatura. Kakav je život zapravo u Oraniji, zašto postoji, što pokušava zaštititi i po koju cijenu. Razgovarat ćemo o ženama, obitelji, seksualnosti i tradicionalnim ulogama. O napetom i znatiželjnom odnosu sa strancima. Simbola, rituala, vjerovanja i tišina, koje čak i one koji tamo žive čine neugodnima. To nije odredište, nije ideologija i nije atrakcija. Oranija je živi društveni eksperiment, a razumijevanje toga prisiljava vas da preispitate sve što mislite da znate o identitetu, suživotu i budućnosti ljudskih zajednica. Dolazak u Oraniju, grad koji ne želi biti pronađen. Dolazak u Oraniju nije slučajan. Nema neonskih znakova, promotivnih kampanja ili ruta osmišljenih za znatiželjnog posjetitelja. Njezina lokacija, u sušnoj regiji Sjevernog Kapa u Južnoj Africi, čini se kirurški preciznom, daleko od velikih urbanih središta, okružena suhim, prostranim i tihim krajolicima, gdje se horizont proteže izvan onoga što je navikao obrađivati. Ceste koje vode tamo ne potiču žurbu. To su dugi, ravni dijelovi, ponekad u lošem stanju, s nekoliko benzinskih postaja i gradova koji se pojavljuju i nestaju poput fatamorgana. Kako se približavate, osjećaj je jasan. Ne ulazite u mjesto osmišljeno za posjet, već u ono koje oprezno tolerira dolazak vanjskog svijeta. Prvi znakovi ne prodaju šarm ili povijest. Funkcionalni su, strogi, gotovo hladni. Nema jarkih boja ili simbola osmišljenih da privuku pažnju. Sve komunicira istu stvar. Ovo nije mjesto kroz koje jednostavno prolazite. Kada konačno prijeđete prag koji označava ulaz u Oraniju, dojam nije vizualno eksplozivan, već psihološki. Čiste ulice, uredne kuće, odsutnost kaosa. Red koji ne viče, već nosi težinu. Posjetitelj doživljava nešto što je teško izraziti riječima. Osjećaj da ga se promatra, a da ga nitko izravno ne gleda. Nema otvorenog neprijateljstva, ali ni oduševljene dobrodošlice. Oranija ne odbacuje izravno, ona procjenjuje. Svaka gesta, svako pitanje, svaka tišina čini se dijelom neizrečenog ispitivanja. Taj početni psihološki šok je ključan. U Južnoj Africi, zemlji obilježenoj poviješću segregacije, sukoba i prisilnog pomirenja, Oranija se doživljava kao strano tijelo. Ne uklapa se u službeni narativ kulturne duge koju država promovira od kraja apartheida. Ipak, postoji legalno, plaća poreze, upravlja svojim teritorijem i njome se upravlja prema unutarnjim pravilima koja prihvaćaju njezini stanovnici. Za stranog posjetitelja, bilo da je Europljanin, Latinoamerikanac ili čak Južnoafrikanac iz druge regije, nelagoda ne proizlazi iz eksplicitne prijetnje, već iz nedostatka poznatih referentnih točaka. Uobičajena logika gostoprimstva, potrošnje ili zabave ovdje se ne primjenjuje. Nema nasmijanih vodiča ili paketa iskustava. Postoji rutina, posao i jasna granica između nas i njih. Jedan od najuznemirujućih aspekata je lakoća s kojom stanovnici žive s ovom odvojenošću. Za njih Oranija nije ni simbol ni provokacija, to je njihov dom. Ljudi hodaju sa svrhom, djeca se igraju bez stalnog nadzora, a odrasli rade u obrtima od poljoprivrede do građevinarstva i lokalne trgovine. Sve se čini mirnim, ali ne i opuštenim. Postoji važna razlika. Zašto se Oranija ne promovira? Zato što ne treba, a u određenom smislu i ne želi. Zajednica je jasna od svog osnutka. Ne teži nekontroliranom rastu niti privlačenju masa. Svaki novi stanovnik prolazi kroz interne procese evaluacije. Svaki posjetitelj je po definiciji privremen. Cilj nije uvjeriti, već sačuvati.
Ovaj stav stvara fascinantan paradoks. Što se svijet više trudi razumjeti ili kritizirati Oraniju, to hermetičnija postaje njezina javna slika. Međunarodni mediji dolaze tražeći senzacionalne naslove. Stanovnici odgovaraju odmjerenim frazama, dugim šutnjama i izvanrednom komunikacijskom disciplinom. Nema otvorenih skandala, ali nema ni apsolutne transparentnosti. Geografska izolacija pojačava ovu dinamiku. Ovdje udaljenost nije samo fizička, već i simbolična. Biti daleko znači drugačije razmišljati, drugačije se kretati, drugačije se odnositi. Posjetitelji počinju primjećivati da se vrijeme doživljava drugačije. Dani se čine dužima, razgovori su zdržanijima, geste proračunatijima. Zašto u Africi postoji bijeli grad? Da bismo razumjeli zašto Oranija postoji, moramo se vratiti nekoliko desetljeća unatrag i zaroniti u razdoblje južnoafričke povijesti koje je i danas neugodno. Oranija nije rođena tijekom apartheida, već nakon njega. Ova činjenica je ključna i često se izostavlja, bilo namjerno ili iz neznanja. Oranija je osnovana 1991. godine, u posljednjim godinama apartheidskog režima, kada je već bilo jasno da je Južna Afrika na rubu političke, društvene i demografske transformacije. Kako se zemlja kretala prema općem pravu glasa i kraju bijele političke dominacije, određeni dio afrikanerske populacije počeo je postavljati pitanje koje se rijetko javno postavlja. Kakvo će nam mjesto ostati kada više ne budemo imali političku moć? Afrikaneri, potomci prvenstveno nizozemskih, francuskih hugenota i njemačkih doseljenika, nisu definirani isključivo bojom kože. Njihov identitet vrti se oko 3 vrlo specifična stupa: jezika, afrikanerski, povijesnog pamćenja i duboko ukorijenjene etike samodostatnosti. Generacijama su gradili velik dio poljoprivredne i administrativne infrastrukture zemlje, ali su također bili protagonisti i korisnici brutalnog sustava segregacije. S krajem apartheida taj je identitet ostao u dvosmislenom položaju, kulturno snažan, ali politički poražen. Mnogi Afrikaneri odlučili su se integrirati u novu multikulturalnu Južnu Afriku. Drugi su emigrirali, a mnogo manja skupina odlučila je nešto drugačije – povući se. Oranija je proizašla iz te odluke. Ne kao pokušaj dominacije, već kao pokušaj očuvanja. Njezini su osnivači legalno kupili zemlju, osnovali privatnu zajednicu i definirali jasna pravila. Tamo su mogli živjeti samo ljudi koji su se kulturno identificirali kao Afrikaneri i koji su bili spremni izravno raditi u lokalnom gospodarstvu. Ovdje nema jeftine vanjske radne snage. To je jedno od njezinih temeljnih načela. Ova je točka ključna za razlikovanje dvaju koncepata koji se često namjerno miješaju: rasne nadmoći i kulturnog separatizma. Nadmoć podrazumijeva hijerarhiju i dominaciju nad drugima. Kulturni separatizam, u slučaju Oranije, manifestira se kao dobrovoljno samoisključivanje. Ne žele vladati Južnom Afrikom, niti nametati svoje norme izvan njezinih granica. Traže vlastiti prostor gdje njihov jezik, obrazovanje i način života nisu razvodnjeni. To ne znači da je povijest čista ili udobna. Prošlost teško opterećuje. Mnogi afrikanerski simboli neraskidivo su povezani s apartheidom, iako Oranija izbjegava njihovo eksplicitno prikazivanje. Kolektivno sjećanje ovdje se ne doživljava kroz javnu krivnju ili diskurzivno pokajanje, već kroz povlačenje. To je tiha strategija. Niti suočavanje sa službenim narativom, niti podvrgavanje istom. Što se boje izgubiti? Više nego što su spremni priznati. Boje se nestanka Afrikanera kao živog jezika izvan doma. Boje se da će njihove vrijednosti, snažne nuklearne obitelji, tradicionalne uloge, rad u zajednici, postati nebitne ili ismijane. Boje se, prije svega, ovisnosti o državi koju više ne osjećaju kao svoju. Zato Oranija toliko inzistira na samodostatnosti. Proizvode dio vlastite energije, upravljaju vlastitim obrazovanjem, kontroliraju rast stanovništva i potiču domaće gospodarstvo. To nije romantična gesta, to je obrambena akcija. Svaka odluka ima za cilj smanjiti ovisnost o vanjskom svijetu. Točka u kojoj priča postaje uznemirujuća je upravo sljedeća. Oranija nije ilegalna, nije tajna i ne krši ni jedan važeći južnoafrički zakon. Postoji unutar ustavnog okvira koji štiti slobodu udruživanja i privatno vlasništvo.
Ta legalnost najviše smeta njezinim kritičarima, jer prisiljava na složeniju raspravu od jednostavnog moralnog odbacivanja. Je li Oranija pravi odgovor? To nije pitanje na koje ljudi pokušavaju odgovoriti. Pitanje koje su si postavili bilo je drugačije. Kako kulturno preživjeti bez političke moći? A njihov odgovor bio je povući se, organizirati se i izbiti redove. Razumijevanje Oranije ne znači automatski opravdati je ili osuditi. To znači prihvatiti da je ona izravna posljedica neriješene povijesti, stvarnih strahova i identiteta koji odbija tiho nestati. Afrika u ovom slučaju nije jednoličan krajolik. To je kontinent gdje čak i ono što se čini nemogućim postoji. Svakodnevni život u Oraniji, rad, rutina i disciplina. U Oraniji dan ne počinje žurbom ili improvizacijom, počinje rutinom. Ovdje je svakodnevni život osmišljen kako bi se uklonila ovisnost, a ne kako bi se maksimizirala udobnost. Taj detalj oblikuje sve ostalo. Većina stanovnika ustaje rano, ne iz ruralnog romantizma, već zato što ručni rad ostaje žila kucavica zajednice. Poljoprivreda je jedan od njezinih središnjih stupova. Povrtnjaci, voćnjaci, proizvodnja stočne hrane i male stočarske farme. Ne radi se o velikim industrijskim imanjima, već o stalnom fizičkom i ponavljajućem radu. Zemlja se ne daje u podugovore, obrađuje se. Uz poljoprivredu razvija se i građevinarstvo. Oranija raste na kontroliran način, ali svaka nova kuća, radionica ili zgrada zajednice obično se gradi lokalnom radnom snagom. Stolari, zidari, električari, mnogi su svoj zanat naučili unutar samog sela. Ovdje zapošljavanje vanjske tvrtke nije norma, to je gotovo simboličan poraz. Samodostatnost nije slogan, to je praktična nužnost. Unutarnja trgovina upotpunjuje ekosustav. Male trgovine, pekare, automehaničarske radionice, nepretenciozni kafići i osnovne usluge. Nema velikih međunarodnih brendova ni trgovačkih centara. Izbor je namjerno ograničen. Prekomjerna potrošnja ne uklapa se u lokalnu filozofiju. Kupite što vam treba, popravite što je pokvareno i ponovno upotrijebite ono što još uvijek radi. Jedan od najupečatljivijih elemenata je lokalna valuta, ora. Ora ne zamjenjuje južnoafrički rend, ali cirkulira unutar sela kao simbol i ekonomski alat. Njena je funkcija jasna: zadržati novac unutar Oranije, ojačati unutarnju trgovinu i smanjiti odljev resursa. To nije ideološki hir, to je ekonomska strategija kontrolirane izolacije. Još jedno središnje načelo je potpuna odsutnost vanjske radne snage. U Oraniji nećete vidjeti migrantske radnike ili osoblje zaposleno iz susjednih zajednica. Sve, od čišćenja javnih prostora do održavanja infrastrukture, rade sami stanovnici. To ima izravne posljedice. Život je teži, sporiji i manje učinkovit nego u modernim gradovima. Ali to također pojačava središnju ideju. Nitko nije potrošna roba. Dnevni ritam uređen je jasnim društvenim normama, iako ih je malo zapisanih. Točnost se cijeni. Nered se doživljava kao nepoštovanje. Odjeća je jednostavna, funkcionalna i nepretenciozna. Nema sve prisutne policije, ali postoji stalna budnost zajednice. Svi se poznaju. Svi promatraju. Ovaj vidljivi red ne proizlazi iz straha, već iz društvenog pritiska. U malom gradu ugled je sve. Nepoštivanje propisa, nedostatak suradnje ili negativan stav imaju tihe posljedice. Manje prilika, manje podrške, veću distancu. Nema čestih javnih sukoba, ali unutarnja izolacija je prava sankcija. Izvana se ovaj život može činiti mirnim, čak i idiličnim. Ali stvarnost je zahtjevnija. Ovdje nema anonimnosti, nema brzog bijega, nema mjesta za apatiju. Disciplina se ne nameće kaznom, već stalnim očekivanjima. Svaka osoba nosi teret predstavljanja nečeg većeg od sebe, kontinuiteta projekta. Obitelji odgajaju svoju djecu prema ovoj logici. Od malih nogu uče da rad nije opcionalan, da je zajednica važnija od pojedinca i da ih pretjerana udobnost slabi. To nije život osmišljen da ugodi, već da izdrži. Zato Oranija nije udobna. Nedostaju joj mnoge moderne pogodnosti, nudi malo distrakcija i zahtijeva stalnu uključenost. Tišina nije opuštajuća, ona je opresivna. Red ne oslobađa, on prisiljava. A rutina, daleko od toga da bude automatska,
Svakodnevni je test uvjerenja. Oni koji ostaju u Oraniji ne čine to zato što je lako. Ostaju jer vjeruju da ovaj način života, težak, discipliniran i zatvoren, vrijedi više od neizvjesnosti vanjskog svijeta. Ovdje je svaki dan jednostavan na površini, a duboko zahtjevan u svojoj srži. Žene. Oranije. Tradicija, karakter i regulirana želja. Govoriti o ženama. Oranije zahtijeva napuštanje brzih stereotipa i pažljivo promatranje. Ovdje ženska uloga nije definirana ni pasivnom podložnošću, ni modernom individualističkom slobodom, već konzervativnom strukturom zajednice, namjerno osmišljenom za održavanje kulturnog projekta sela. Sve, od obrazovanja do odnosa, prožeto je ovom logikom. U Oraniji žene zauzimaju središnje mjesto u obitelji, shvaćenoj kao osnovna jedinica zajednice. Majčinstvo, domaća stabilnost i kulturni prijenos eksplicitno su promovirane vrijednosti. To nije zakonski namet, već snažno društveno očekivanje. Mnoge žene rade, studiraju ili pokreću poslove unutar sela, ali ženski ideal ostaje duboko vezan uz ulogu njegovateljice i odgajateljice sljedeće generacije Afrikanera. Obrazovanje odražava ovaj pristup. Žene u Oraniji obično dobivaju solidno osnovno akademsko obrazovanje i, u mnogim slučajevima, praktičnu obuku, administraciju, poučavanje, sestrinstvo i obrt. Cilj nije natjecati se na globalnom tržištu, već ojačati unutarnju samodostatnost. Profesionalni uspjeh, kako se shvaća u južnoafričkim gradovima, nije prioritet. Ovdje se društveni prestiž mjeri drugačije: predanost, diskrecija, stabilnost. Što se tiče estetike, ženska prisutnost u Oraniji je decentna. Odjeća je funkcionalna, pažljivo odabrana, ali ne i razmetljiva. Nema otvorenog kulta provokacije ili pokazivanja tijela. Govor tijela je suzdržan, čvrsti stavovi, odmjereni pokreti, izravni, ali kratki pogledi. Ženstvenost se ne izražava kao spektakl, već kao kontrola. Ova suzdržanost, paradoksalno, jedna je od karakteristika koje najviše privlače posjetitelje. Ove žene obično su snažne, izravne i praktične. Život u maloj zajednici, gdje se svi poznaju i gdje život nije lak, razvija otpornu osobnost. Ovdje nema mjesta za teatralnu krhkost. Žene aktivno sudjeluju u svakodnevnom radu, organizaciji zajednice i donošenju obiteljskih odluka. One nisu dekorativne figure. One su tihi stupovi. Seksualnost je, međutim, jasno regulirana. Oranija održava konzervativne kršćanske vrijednosti, formalne veze, brak i otvoreno odbacivanje promiskuiteta. Želja se ne poriče, već se kanalizira. Očekuje se samo kontrola, diskrecija i dosljednost između riječi i djela. Intimni život je privatan, ne raspravlja se o njemu, ne pokazuje se. Seksualni skandal utječe ne samo na pojedinca, već i na cijelu njegovu obitelj. Ova regulacija stvara radikalnu razliku s urbanim južnoafričkim ženama, posebno u gradovima poput Cape Towna ili Johannesburga, gdje su kulturna raznolikost, seksualna sloboda i individualno samoizražavanje vidljiviji. U Oraniji ovi načini života nisu samo strani, već i potencijalno destabilizirajući. Usporedba je neizbježna za svakog posjetitelja. Ovdje se sloboda žrtvuje u korist kohezije. Kada se pojavi vanjski pogled, dinamika postaje još napetija. Dolazak stranaca, Europljana, Latinoamerikanaca ili drugih budi znatiželju, ali i oprez. Žene Oranije ne traže vanjsku potvrdu ili stranu pažnju. Interes može postojati, ali se izražava minimalno. Pristojan razgovor, kratak osmijeh, održavana distanca. Vanjska privlačnost, kada se pojavi, okružena je jasnim granicama i teškim tišinama. Nema otvorenog flerta ili vidljivih igara. Svaki pristup koji prelazi granicu brzo se hladi. Rizik za ugled je prevelik. U zajednici u kojoj svi gledaju, pogreške ne prolaze nezapaženo. Ova kontrola ne znači odsutnost želje, već upravljanje željom. U Oraniji želja nije dovoljna. Čovjek se mora opravdati, uklopiti i održati. Emocije bez strukture nemaju mjesta. Za mnoge posjetitelje to je uznemirujuće. Privlačnost koja se osjeća, ali se ne razvija.
napetost koja se nikada ne verbalizira. Žene Oranije ne žive da bi zavele vanjski svijet. Žive da bi sačuvale. Njihova snaga ne leži u onome što je vidljivo, već u postojanosti. A njihova šutnja nije prazna, to je granica. Stranci u Oraniji, pogledi, napetost i međusobna fascinacija. U Oraniji stranci ne prolaze nezapaženo. Nije važno koliko diskretni pokušavaju biti ili koliko puta ponavljaju da su došli samo pogledati ili razumjeti. Sama prisutnost nekoga izvan zajedničkog projekta aktivira tihi, precizno funkcionirajući sustav promatranja. Ovdje se posjetitelji ne odbijaju odmah, ali se ni ne primaju s uobičajenim kodeksima južnoafričkog gostoprimstva. Oni su odmjereni. Tko zapravo dolazi u Oraniju? To nisu slučajni turisti. Većina posjetitelja pripada 4 lako prepoznatljive skupine: novinari, akademici, ideološki znatiželjni pojedinci i europski ili latinoamerički stranci koji su čuli za selo kao globalnu rijetkost. Pojavljuju se i kreatori sadržaja i dokumentarni filmaši, iako se obično primaju s posebnim oprezom. Od prvog kontakta razlika je očita. U Oraniji nema nametljivih prodavača ili improviziranih vodiča. Postoje zaostali pogledi, kratki razgovori i pažljivo osmišljeni odgovori. Posjetitelj gotovo odmah osjeti da svaku gestu ne promatra jedna osoba, već cijela zajednica. Nije to paranoja. U malom gradu gdje se svi poznaju, raspravlja se o svakoj novosti. Kulturni šok je trenutan. Za mnoge strance uznemirujuće je vidjeti afrički grad u kojem afrikanerski jezik dominira javnom sferom, gdje su gotovo svi bijelci, gdje nema vanjske radne snage i gdje su povijesni afrikanerski simboli prikazani bez dvosmislenosti. Početna reakcija obično se kreće od istinske znatiželje do moralne nelagode. Ali šok nije jednostran. Za stanovnike Oranije, stranac također predstavlja potencijalnu prijetnju. Imidžu grada, njegovoj unutarnjoj naraciji, njegovoj stabilnosti. Postoji kolektivno sjećanje na to da ga je vanjski svijet promatrao, kritizirao i krivo shvaćao. To sjećanje oblikuje svaku interakciju. Razgovori s posjetiteljima obično su pristojni, ali strateški. Usredotočeni su na samodostatnost, kulturu, jezik i povijest. Eksplozivne teme se izbjegavaju ili se obrađuju pažljivo neutralnim jezikom. Nije riječ o potpunom skrivanju, već o kontroli narativa. Posjetitelj osjeća da postoje slojevi kojima neće imati pristup. U tom kontekstu pojavljuje se složena dinamika tihe privlačnosti i distance. Za neke strance, posebno Europljane i Latinoamerikance, Oranija je fascinantna upravo zbog svoje krutosti. Ideja zatvorene zajednice s jasnim ulogama i strogim pravilima izaziva znatiželju, čak i divljenje kod određenih pojedinaca. Za druge to stvara trenutno odbacivanje. Iz lokalne perspektive stranac izaziva suzdržani interes. Njihov način govora, kretanja i gledanja razbija monotoniju okoline. Ali taj interes rijetko se prevodi u stvarnu bliskost. Kontakt ostaje površan, gotovo formalni. Svaki višak se tumači kao nedostatak poštovanja. Na osobnoj razini nelagoda je konstanta. Posjetitelj osjeća da se mora cenzurirati. Pažljivo birati riječi, izbjegavati šale i kontrolirati svoje geste. U Oraniji ironičan humor ili lagana kritika ne funkcioniraju. Kulturni promašaji se ne ispravljaju isprikama, oni se bilježe i pamte. Postoje dokumentirani izvještaji o napetim posjetima. Novinari optuženi za lažno predstavljanje izjava. Filmskim ekipama odbijen pristup. Istraživači koji nakon višednevnih intervjua otkriju da su čuli samo najuglađeniju verziju narativa zajednice. Nijedna od ovih situacija ne završava otvorenim sukobom, ali sve ostavljaju osjećaj nevidljivog zatvaranja. Ponavljajući slučaj je onaj posjetitelja koji vjeruje da se povezao sa zajednicom samo da bi, po odlasku, shvatio da nikada nije bio istinski integriran. Srdačnost ne znači prihvaćanje. U Oraniji je granica između unutrašnjosti i vanjštine jasna, čak i ako nije označena. Međusobna fascinacija postoji, ali je asimetrična. Stranac obično odlazi s više pitanja nego odgovora. Stanovnik nastavlja svoju rutinu bez vidljivih promjena. Oranija se ne transformira posjetom. Posjetitelj je taj koji odlazi transformiran ili barem dezorijentiran. Ova ravnoteža, znatiželja bez otvorenosti, dijalog bez predanosti, jedan je od ključeva opstanka sela.
Oranija se ne zatvara u potpunosti jer je treba donekle razumjeti. Ali se ni ne otvara jer zna da preveliko otvaranje znači gubitak kontrole. Što ostaje neizrečeno? Kritika, kontroverze i sive zone. Govoriti o Oraniji bez osvrtanja na kritike ispričalo bi samo pola priče. Ovo selo postoji okruženo kontroverzama i to ne slučajno. Izvana, Oranija je jedno od najozloglašenijih mjesta u Južnoj Africi. Za mnoge predstavlja moralnu anomaliju, za druge neugodan eksperiment s kojim se nitko ne želi suočiti. Riječ koja se najčešće ponavlja kada se spomene njezino ime je rasizam. Vanjske optužbe su jasne i stalne. Oranija se optužuje za rasnu segregaciju, za održavanje povijesnih privilegija i pokušaj očuvanja bijelog identiteta u zemlji obilježenoj traumom apartheida. Međunarodni mediji, aktivisti i neki sektori južnoafričkog društva vide projekt kao modernu verziju rasne izolacije, čak i ako je predstavljena u kulturnom ili jezičnom obliku. Iz ove perspektive, činjenica da zajednica ograničava boravak na bijele Afrikanere tumači se kao otvorena diskriminacija, bez obzira na korištene pravne argumente. Za mnoge kritičare, bez obzira na to kako je uokvirena, zajednica koja isključuje ljude na temelju etničke pripadnosti ne može se odvojiti od rasističke logike. Službeni odgovor Oranije je drugačiji i pažljivo konstruiran. Njezini čelnici inzistiraju da se ne radi o rasnoj nadmoći, već o kulturnom samoodređenju. Tvrde da Južna Afrika priznaje pravo kulturnih zajednica da se sačuvaju i da Oranija ne spriječava nikoga da živi izvan njezina teritorija ili da vrši moć nad drugim skupinama. Prema ovom stajalištu, Oranija ne ugnjetava. Ona jednostavno stoji odvojeno. Također naglašavaju da zajednica ne prima državno financiranje, ne koristi vanjsku radnu snagu i djeluje prema južnoafričkom zakonu. Za njih je ključna razlika između nametanja modela i odabira vlastitog. Ne žele upravljati Južnom Afrikom. Žele zaštititi mali prostor gdje njihov jezik, kultura i način života neće biti razvodnjeni. Između ova dva narativa postoje provjerljive činjenice i medijska pretjerivanja. Istina je da Oranija nije ni naoružana ni tajna enklava. Nema milicija, nema javnog govora mržnje, nema poziva na nasilje. Selo djeluje otvoreno, prima posjetitelje, dopušta novinare i održava pravne odnose s južnoafričkom državom. No, istina je i da rasna homogenost nije ni slučajna ni simbolična. Ona je u srži projekta. Nije nuspojava, to je kriterij pripadnosti. I premda je opravdana u kulturnom smislu, tu je granicu teško odvojiti od rasne povijesti zemlje. Tu diskurs postaje neugodan. Siva područja ne završavaju perspektivom outsidera. Unutar Oranije postoje unutarnje napetosti o kojima se rijetko javno raspravlja. Ne doživljavaju to svi stanovnici na isti način. Pritisak da se uklope, da ispune društvena, vjerska i obiteljska očekivanja može biti težak, posebno za mlade ljude. Neki mladi ljudi odrastaju osjećajući da je vanjski svijet stalna prijetnja, ali istovremeno su znatiželjni o tome. Internet, iako društveno reguliran, otvara prozore koje selo ne može u potpunosti zatvoriti. To stvara tihe sukobe između generacija, roditelja koji Oraniju vide kao utočište, djece koja je vide kao granicu. Postoje i ekonomske napetosti. Život bez vanjske radne snage znači više posla, manje specijalizacije i manje udobnosti. Ne napreduju svi jednako. U maloj zajednici ekonomske razlike su uočljivije, a diskurs o kulturnoj jednakosti ne uklanja uvijek ogorčenost. Postoji i psihološki teret povezan s izolacijom. Život u okruženju u kojem se svi poznaju, gdje je ugled ključan i gdje je margina za društvenu pogrešku mala, može biti iscrpljujući. Nema anonimnosti. Svaka odluka, svaki odnos, svako odstupanje od norme se promatra, čak i ako se o tome otvoreno ne raspravlja. Za neke je ovaj implicitni nadzor sigurnost. Za druge je to teret. Postoje stanovnici koji tiho napuštaju Oraniju bez javnih izjava, jednostavno nestajući iz službene priče. Njihovi razlozi rijetko se dokumentiraju. Vjerovanja, simboli i teorije o Oraniji. Oraniju ne održavaju isključivo zakoni, teritorij ili gospodarstvo. Njezin pravi temelj je simboličan. Izvana se može činiti kao samo još jedan grad, ali za one koji tamo žive, svaki detalj, od jezika do svakodnevnih rituala, služi jasnoj funkciji, jačanju kolektivnog identiteta
koji se doživljava kao krhak i stalno ugrožen. Jezik je jedan od prvih stupova. Afrikanerski jezik nije samo sredstvo komunikacije, već i politička i kulturna izjava. U Oraniji je govor afrikanskog jezika čin pripadnosti. To je jezik u školama, crkvama, tvrtkama i internim dokumentima. Održavanje života i dominacije smatra se oblikom otpora protiv zemlje u kojoj je jezik izgubio središnju ulogu u odnosu na engleski i druge službene jezike. Simbolika pojačava ovu priču. Oranija ima svoju zastavu, svoju himnu i ikonografiju koja aludira na afrikanersku povijest. Spomenici, nazivi ulica i proslave obilježavaju određene povijesne epizode, često ignorirane ili kritizirane u službenoj južnoafričkoj priči. Za stanovnike ovi simboli ne predstavljaju praznu nostalgiju, već povijesni kontinuitet. Unutarnja mitologija se ne poučava kao formalna doktrina, već se prenosi u obiteljskim razgovorima, vjerskim propovjedima i događajima u zajednici. Središnja ideja je kulturni opstanak. Oranija sebe vidi kao utočište, ne da dominira, već da izbjegne nestanak. Ova naracija je ključna za razumijevanje zašto mnogi stanovnici tako žestoko odbacuju vanjske optužbe za rasizam. Unutar sela prevladava uvjerenje da identitet opstaje samo ako se aktivno štiti. Previše miješanja, razvodnjavanja običaja ili ovisnosti o vanjskim strukturama doživljava se kao prvi korak prema kulturnom nestanku. Stoga, samodostatnost nije samo ekonomska, već i moralna. Reformirano kršćanstvo igra temeljnu ulogu u ovom simboličkom okviru. Ne radi se samo o vjeri, već o redu. Religija pruža jasan etički okvir, definira uloge, jača obiteljski autoritet i legitimizira disciplinu u zajednici. Za mnoge stanovnike vjera je element koji daje koherentnost cijelom projektu. Izvana, Oranija generira radikalno suprotstavljena tumačenja. Za neke međunarodne analitičare ona je model kulturnog samoodređenja. Ekstreman, ali funkcionalan primjer kako se zajednica može organizirati bez ovisnosti o središnjoj državi. Za druge je to simbolična prijetnja, neugodan podsjetnik na rasne podjele koje Južna Afrika pokušava prevladati od kraja apartheida. Međunarodni mediji igraju ključnu ulogu u ovoj obsesiji. Oranija je vizualno snažna, konceptualno provokativna i lako ju je nasloviti. Bijeli ljudi u Africi je fraza koja jamči klikove, rasprave i kontroverze. Svako izvješće obično dolazi s unaprijed stvorenom narativom, što pojačava unutarnji osjećaj stalnog napada. Vanjske teorije kreću se od benignih do zavjerenih. Neki Oraniju vide kao društveni laboratorij koji bi se mogao replicirati u drugim kulturnim kontekstima. Drugi tvrde da je to ideološka tempirana bomba, sjeme segregacije koje bi moglo inspirirati slične pokrete u drugim zemljama. Postoje i oni koji preuveličavaju njezin utjecaj, pripisujući joj političke ili financijske veze koje nisu dokazane. Ta stalna pažnja pojačava psihološku izolaciju sela. Što se više o Oraniji govori izvana, to se više zbijaju redovi iznutra. Vanjska kritika, čak i kada je legitimna, obično se tumači kao nerazumijevanje ili loša namjera. To jača unutarnji narativ mi protiv svijeta. Oranija nije samo fizičko mjesto, to je vjerovanje u kretanje. Skup simbola, priča i odluka koje nastoje pokazati da se identitet može zaštititi izolacijom i disciplinom. Za neke je to anomalija koja ne bi trebala postojati. Za druge upozorenje. Za one koji tamo žive, to je jednostavno njihova stvarnost.